Ćao, ja sam Luka, gledajte Instalu kanal i dobrodošli u prvu epizodu novog serijala na kanalu Nostalgija. Da vidimo šta ovdje imamo. Zadnjih pola sata sam proveo čisto sjedio i gledao TikTokove i pomislio sam zašto ne bih riješio ovaj video, zato što mi već dugo stoji na mislima da hoću da snimim ovaj video, ali nikako nisam imao vremena da mu se posvetim. I ovo je savršeno vrijeme. Ovo sve se dešavalo u mom mozgu prije jedno 10 minuta. Okej, čao! Ja sam iz prošlosti prije otprilike 10 minuta. Njih pola sata sam otprilike počeo samo gledati TikTok, a ako ste pratili moj kanal, znate da pokušavam njega izbjegavati. Umjesto da scrollujem sad po TikToku i smijem se zanimljivim klipovima, odlučio sam da ću snimiti video, tako da sada je... to radimo. Ako ćemo iskreno, nisam siguran što sam se odabrao da na ovaj način snimam video kao vlogerski, zato što mislim da će ovaj video biti kratak, tako da se bojim toga, tako da ovo snimam čisto da bi video bio duži. Prvo trebam naći ono što ćemo gledati u ovoj epizodi Nostalgije. On je ovaj režim za žurke. Oh, vidite, baš me zanima šta je u ovoj kesici. Šalim se, ovo sam već našao, spremio i ovo su igračke sa kojima sam se igrao kad sam bio mali. To predstavlja prvu epizodu ove Nostalgija serije. Lampe postavljene. Ha. Da. Bilo je zanimljivo. I napokon, evo nas ovdje, napokon sam počeo prvu epizodu ovog serijala. Nisam ništa govorio o ovom serijalu, nisam ga uopšte spominjao, tako da prvo hoću malo da ga pojasnim. Nostalgija, ako ne znate, ne znam nija tačnu definiciju šta tačno znači nostalgija. Šta znači nostalgija? Nostalgija je neka vrsta žaljenja za prošlošću, za nekim... stvarima koje su u svakom slučaju ostale u lijepom sjećanju. E, super, hvala te. Nisam to jučer znao objasniti. Ili ako si se preselio, na primjer, u Njemačku pa ti fali kuća, ja mislim da i to može biti nostalgija. Editor će to provjeriti. Što se tiče nostalgije na Instalu kanalu, ovdje hoću da to predstavlja kao vraćanje u prošlost. I, na primjer, u ovoj epizodi ću gledati set jednih igrački koje sam obožavao kad sam bio mali. Ovo nisam vidio preko 10 godina. To ste gledali prije jedno 2-3 mjeseca kako sam renovirao ovu kancelariju. I dosta se premjestilo stvari na spratu i otkrio sam dosta starih stvari kad sam bio bukvalno mali. Nisam htio to sve da gledam, ono, da se vraćam u prošlo sam. Htio sam da to podijelim sa vama, pomislio sam da bi to bilo zanimljivo na kameri uraditi. Imam još par setova igrački koje sam obožavao kad sam bio mali. Imam crteže iz osnovne, to će biti vrlo bolna epizoda. Onda mogu gledati neke slike, mogu gledati stare knjige. Čak sam pisao knjigu ja kad sam bio mali, tako da će to biti jedna epizoda. Čitat ću i prisjećat ću se knjige koje sam ja pisao u osnovnoj školi. U ovoj godini će izaći ova još jedna epizoda, ali druga epizoda ove godine koja izlazi je o Kralju lavova. Što vidite, imam ovo i na kaseti. I ljetos je izašao novi dio Lion King filma koji mi je omiljeni film, tako da je to sljedeća epizoda koja će izaći iz ovog serijala negdje tamo sredinom decembra. Tako da mislim da možemo početi sa ovom epizodom. Napokon. U ovoj kesi se nalaze igračke koje sam obožavao kad sam bio mali. Znači, igrao sam se sa njima nenormalno mnogo vremena, tako da htio sam se malo vratiti i vidjeti da li ih se sjećam. Jednu od ovih figurica ste već vidjeli u seriji O stvari nemoguće u prvoj epizodi. Ovo je bio subjekat na slici u prvoj epizodi O stvari nemoguće. Slučajno sam ga stvarno vidio i tako izgledaju i ostale figure. To su neka čudovišta, neka stvorenja. Nadam se da ovo nije prenisko i da li se vidi, ne vidi se. Fucking shit. Mislim, što se tiče ove epizode i ovog svega, ovdje imam dosta igrački, tako da ne znam da li ću sve staviti u video. Mislim, stavit ću one koje bude zanimljive reakcije i to sve. Tako da mislim da možemo krenuti. Stvarno se bojim izvaditi prvu. Mislim da se sjećam ovog lika. Ovo su stvarno prave stvari. Kasnije ću raditi ono close-up svih, pošto vi definitivno ne vidite šta je ovo. Šta je sljedeće? Ovog se definitivno ne sjećam. Kao ima mač i nešto gleda prema gore. Okej. Okay. Mislio sam da će ovo biti zanimljivije. Ponekle se sjećam ove zmije, valjda.
Ona, nisam 100% siguran. E, ovog se 100% osjećam. Ima neki lik, rećemo da je iz Afrike, pošto je crnac. Ima koplje. Njega se sjećam, znam da sam njega volio. Skeletal Equisef. Wow. Ovo je cool. E, njega se sjećam, obožavao sam ovog lika. Sjećam se da me podsjeća ona Gospodara prstenova, što sam obožavao kad sam bio mali. Pogledao sam Gospodara prstenova sigurno jedno 20 do 50 puta. I ovaj mi je lik dosta ličio na Saurona, tako da... Ovo je toliko čudno, ali drago mi je da sam ovo uradio. Mislim da će ostale epizode biti zanimljivije, pošto ćete i vi imati gledati kao moje sramotne slike iz prošlosti i, na primjer, kad budem čitao svoju knjigu, to će mi biti sramota, ali ovo je čisto zanimljivije meni nego vama. Vi gledate kako ja gledam igračke koje sam koristio kad sam bio mali, tako. Ovo je toliko maleno da ni ne vidim koliko je, sad trebam dioptrija. Juuu, anđel, sjećam se njega. Njega sam isto volio. Šta je ovo? Ovog se ne sjećam. A, dobro, ima jedan veliki. Juuu, ovog se sjećam. Ovo je jedan od velikih i njih, volio sam velike koristit, baš veliki ide ovdje. Medvjed. Sjećam se medvjeda. Čudi me da ima dosta toliko puno stvari kojih se ne sjećam. Idemo sad dva odjednom. Ovog se sjećam se obojice. Baš, ovaj je kao bio da ima neku moć da udjeri u zemlju. Koliko sam ja volio zamišljati priče sa ovim, bio sam u samlju, da. Ej, ovog se sjećam, ovaj mi je podsjećao na orka uvijek. Ovog se sjećam. King Kong sa 4 ruke i u vidu Yetija. Ovaj je cool, pravo. Wow. Ti si brat. I onda sjećam se da sam se volio igra kao on proti njega, ovaj protiv ovog i kao ovo i ovaj me. Prije nije bilo interneta i to je bilo sve što smo mogli raditi, okej? Ovog sam opet vidio danas negdje. Sigurno sam ga vidio, ne mogu ga se toliko dobro sjećati. Gdje sam ga vidio? Ovo mi je bio, ja mislim, omiljeni čak. Ovo je bio kao Aragorn koji je mogao ubiti sve, znači. Dođe ovaj majmun na njega. Gotovo nema, ovo mi bukvalno ide na vrh zato što mi je to bio omiljeni. Ovo je neki leteći, wow. Ispade mi neko. I ko će ispati neko pauk koga se bojim? Ovo je prazno sad i mislim da je to sve. Baterija je već prošla pola, a ispred mene, kao što sad ćete moći vidjeti, je pun 100 igraški. Stvarno ne znam šta sam tačno očekivao od ovog videa, ali pošto izgledaju mi baš moćno i volio bih ovo, ne znam, vjerovatno donirati nekome kome treba, pošto ja se sigurno neću igrati sa ovim igračkama, ali želim da znam da postoje, tako da ću vjerovatno sad uslikati svaku pojedinačno i na kraju ću napraviti montažu sve jedne od ovih figurica. Što se tiče samog klipa, mislim, neću sada uzet igrat se sa ovima, to nije pojenta, imam 19 godina. Ali je bilo fino vratiti se u prošlost, sjećam se dosta ovih likova i baš mi je drago što sam vratio se malo u djetinjstvo i pogledao ove sve igračke. Stvarno je zanimljivo. Što se tiče ovog videa, mislim, snimam već 17 minuta, ali kroz edit ću izrešetat to, vjerovatno na nekih 5 minuta. Da je video kratak, svejedno, ja sam uživao u ovom. Neke od ovih bi mogao sačuvati i kao da imam prodavati slike za stock fotografije. Igračke fotografije, ne znam jel to postoji kao stvar. Što se tiče samog videa, ja mislim da je to sve, nemam sad više šta toliko raditi. Vidjeli ste moje reakcije na njih, nisu bile neke prejake reakcije zato što realno skoro je 9 sati, umoran sam, hoću da idem spavati, ali htio sam snimiti ovaj video, čisto da imam nešto za sljedeću sedmicu. Mogao sam ovo uraditi i sam, ali nekako sam imao osjećaj da trebam ovo uraditi na video, zato što sam na ovaj način ovo otrgnuo od prošlosti i sad ako uslikam ove figure, onda ću ih zauvijek imati na YouTube-u u vidu slika, ba. Ako bih nekom dao
ili donirao ili prodao, kako god već. Što se tiče samog videa, nadam se da ste uživali koliko ste mogli u njemu. Vjerovatno niste koliko ja, ali ako jeste, pritisnite like. Pretplatite se na kanal i uključite zvonce da bi bili obavješteni svaki put kad objavim novi video. Inače, videi nisu ovakvi. Pogledajte, na kanalu radim svakakve stvari, ali ovo je čisto bila jedna od stvari koje sam htio uraditi i uradio sam. Komentarišite da li ste vi imali neku igračku kad ste bili mali, koje se još uvijek sjećate, i to je to. Sad sve što ostaje da uslikam ove figurice i da napravim ogroman slideshow na kraju videa. Snimam ovaj video 21 minut i mislim da je ovo dovoljno, tako da hvala na gledanju i još ostanite na slideshowu ako vas zanimaju kako izgledaju stvari te sve figure. Kičman dok sam sve ovo usliko bječtam. Okej, ovo je stvarno bilo zanimljivo. Wow. Pogledajte ovo. Treba sad ovo sve počistiti. Ako ste uspjeli ostati do ovog trenutka u klipu, najbolji ste, svaka čast, divim vam se, komentarišite makaze da znam da ste bili do kraja i dobit ćete neku od ovih figura. Ako želite, javite mi se na Instagramu, dobit ćete srce i dobit ćete neku od ovih figura. Svaka vam čast ako ste uspjeli do sad. Neću više smarat, to je to, vidimo se u sljedećem klipu.